Dolje cijene, gore popusti! Ekskluzivan provod za dvije osobe u hotelu San Antonio u Splitu, u deluxe suitu ili penthouse-u s džakuzijem i pogledom na more. Rafting avantura na Neretvi uz noćenje, dva doručka, večeru, ručak, opremu, stručno vodstvo i prijevoz do startne baze za samo 228 kuna. Saznajte više na crnojaje.hr.